Složili smo se da one kuće koje se nalaze ispred doma umirovljenika stvarno jesu prepreka u prostoru za normalnu komunikaciju. Složili smo se također da one su, nisu pojedinačno zaštićeno kulturno dobro, nego one su dio te urbane cjeline grada, a isto tako konstatirali su i sami da su recimo na Pilama uklonjene zgrade koje su bile znatno veće vrijednost, povijesnu vrijednost, ali bio je takav projekt Pila i jednostavno su te zgrade uklonjene, a da ove zgrade imaju znatno manju povijesnu vrijednost nego što su imale zgrade na Pilama. U dogovoru Ministarstvo kulture će i konzervatorski odjel u Dubrovniku, u dogovoru sa gradom, a i arhitektima koji su s nama radili na tome projektu, dati jedno cjelovito rješenje koje će ići za uklanjanjem, znači mi ćemo dobiti suglasnost, ali će se napraviti taj projekt koji uključuje i one zgrade ispred doma umirovljenika, ali uključuje i rješenje parka Crjević-Pucić koji je gradsko vlasništvo. Znači, ostaju one dvije male kućice u parku Crjevića-Pucića i ona ograda koja također sužavaju dio prostora, znači prostor do ženskog đačkog doma i stare bolnice treba sagledati cjelovito, jer ne samo da maknete kuće pa dobijete prostor širine 20 metara, a opet ulazite na nekih 150 centimetara. To je za grad Dubrovnik i mene osobno najvažnija ulica sada u naredne 4 godine, jer nakon kupovine Vile Čingrija, nakon što ove zgrade budu kupljene pa uklonjene, to vam je 13 milijuna kuna Čingrija, ovo recimo da je 7, to je 20. Grad dogovara sa bolnicom i županijom preuzimanju zgrade stare nautike i prostora do Boninova, to je otprilike nekih 6 milijuna kuna, toliko su dužni sada gradu i vodovodu. Opća bolnica Dubrovnik ne želimo naplatiti, nego želimo stupiti u posjed nekretnina, a sa direktorom Hrvatske radiotelevizije razgovarali smo i o Vili Dubravka. Ukoliko Hrvatska radiotelevizija donese odluku da preseli ili da spoji zajedničke službe u jedan novi prostor, što je isključivo poslovna odluka Hrvatske radiotelevizije. Znači, mi o tome nemamo ništa. Ali ako se oni odluče da prodaju tu zgradu Vilu Dubravku i da grad Dubrovnik može kupiti čiste papire, znači vlasništvo 1/1, grad Dubrovnik je također voljan kupiti Vilu Dubravku, jer od Pila do Čingrije je u narednih 5, 10, 15, 20 godina, to je novi stadion. Ne želimo ograde kao što je ograda na bivšem komitetu, nasuprot radi Dubrovnik. Želimo da je to otvoreni javni prostor grada, da je to šetnica namijenjena Dubrovčanima i svim onima koji Dubrovnik dođu. Košta će puno, ali zato trebamo zarađivati novce.